Kiman Duhu Svetomu. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti, u grudi što ono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga Svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ ti, prste desne očeve od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi i vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo, i Krista, Sina njegova, i u te duha njihova da vjerujemo sveudilj. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslome Sinu mu, sa tješiteljem presvetim nek bude sada i uvijeke. Amen. Molitva. Dahni u mene duše sveti, da moje misli budu svete. Pokreni me duše sveti, da moj posao bude posvećen. Privuci moje srce da zavoli samo ono što je sveto. Zaštiti me, duše sveti, da mogu uvijek biti svet. 7. dan. Duše istine i svjetla, vatro i žare svjetlosti, svjetlosti najblaženija, rasprši i ukloni iz mene sjene grijeha i sumnji. Obasjaj i rasvjetli savršenom bistrinom dubinu moje duše, da uvijek otklanjam svaki grijeh, da snažno prionem uz učenje crkve, da hodim u tvom svjetlu. Obavijen tvojom svetom svjetlošću, da uvijek ostanem u tvojoj istini i jasnoj svjetlosti. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sada izmolimo litanije Duhu Svetom, koje se nalaze u opisu videa.